Počast poginulim hrvatskim ratnicima je na početku odana pred centralnim križem splitskog groblja Lovrinac. Vijence su položili, svijeće zapali zapovjednik Hrvatske ratne mornarice i izaslanice Sabora vlade, a u ime hrvatske predsjednice počast je odao naš župan Blaženko Boban. Preko 24.000 žena je branilo Hrvatsku u tom obrambenom domovinskom ratu. Žene su, kao i u svakom domaćinstvu, temelj. Bile su temelj i u obrani domovine. Zato im hvala od srca u ime Splitsko-dalmatinske županije, hvala im u ime predsjednice Republike Hrvatske, u ime predsjednika vlade Republike Hrvatske, čiji sam izaslanik danas tu. Moram reći da tamo gdje god je bilo potrebno, one su bile uz bok svojim kolegama, svojim braniteljima. Mnoge su od njih ostavili svoje živote za obranu domovine. A iza toga gotovo pa ništa od te domovine tražile nisu. Zato im posebno hvala, zato što one su se odazvali zovu domovine, zovu potrebe za obranu svoje domovine. Te drage gospođe, te drage žene danas mirno u svojim domaćinstvima odgajaju svoje obitelji i žive za budućnost Hrvatske. Potom su brojne izaslanstva te udruge proizašle iz Domovinskog rata položili vijence podnog križa na Gospinom otoku u Solinu. Mjesto slavlje ispred Solinske crkve za duše poginulih žena i svih stradalih u Domovinskom ratu je predvodio don Ranko Vidović, župnik župe Gospe od Otoka. U svojoj nadahnutoj propovjedi je naglasio kako su se hrvatske žene 90. godine odazvale zovu domovine i na tome smo im vječno zahvalni. Ugrožena domovina, onda ste ustali, uzeli ste oružje i pošli ste po svim bojišnicama lijepe naše kako biste obranili svoj dom, kako biste obranili svoju domovinu. Brojni su entuzijasti i volonteri dugo radili na pripremi ovoga susreta, a glavni organizator nije krio zadovoljstvo. Posle velikog truda, velikog odricanja, dana provedeni u ovoj organizaciji, kad vidite današnji skup, kad vidite sve predstavnike od Hrvatske vlade, Sabora, Ministarstva obrane, Ministarstva hrvatskih branitelja, gradonačelnike, gospodina župana, kad vidite sve na istom okupu, kad čujete našeg divnog svećenika sa nakon iscrpnom propovjedi, onda moram biti ponosan i zadovoljan na sve braniteljice i na ovaj današnji dan, posebno na ovaj skup. Hvala im puno. Povodom ovog susreta u Domu Hrvatske vojske u Lori otvorena je prigodna izložba pod naslovom Žena majka ratnica. Na svečanoj akademiji nazočne su kratkim govorima pozdravljali Mirjana Rakijar, predsjednica Splitske udruge žena, potom Bruno Vukić, glavni organizator susreta žena, Andor Hrstojević, splitski gradonačelnik, potom saborski zastupnik Petar Škorić, župan Blaženko Boban te zapovjednik Hrvatske ratne mornarice komodor Ivo Rafaneli. Najdirljiviji trenutak je bio kada je Bruno Vukić udijelio zahvalnice za hrabrost i junaštvo u Domovinskom ratu doktorici Mariju Medvidović, Draženi Čelan te Mili Ramlja koji su pozdravljeni dugotrajnim burnim pljeskom. U izvedbi kulturno-umjetničkog društva Karlo Vojtila iz Kaštel Kambalovca je izvedena i predstava Brod, a u glazbenom dijelu akademije je nastupila ženska klapa Neverin iz Kaštel Lušića, Petar Rstuka, pobjednica umjetničkog festivala. U Domovinskom ratu su aktivno je sudjelovalo 24.246 žena, od kojih 2.704 iz Splitsko-dalmatinske županije. Kažemo na kraju da je iduće okupljanje dogodine u Karlovcu. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 183. emisiji na prvoj crti obrane domovine. Emisija koja govori o svetom obrambenom hrvatskom domovinskom ratu. 99% kroz ovu emisiju su gosti bili muškarci, ali večeras ćemo pričati sa jednom dragom ženom, dragom damom, jednom pravom heroinom domovinskog rata. Ona nam dolazi iz naše Slavonije, a ona je Marija Đulabić. Gospođo Marija, dobro večer, poštovanje. Hvala vam što ste s nama u studiju, hvala vam što ste na prvoj crti bili onda kada je trebalo i dobrodošli u studio televizije 1 ovdje u naš grad Split. Hvala lijepo što ste me pozvali. Drago mi da ćemo o svemu malo popričati u večerašnjoj emisiji. Još jedan put velika hvala što ste me pozvali. Dalmacija je branila Slavoniju, Marija kaže pjesma Slavonija Dalmaciju, nekako ta sprega u ratu i danas u miru se nastavlja dalje. Upravo tako, evo, upravo ćemo danas, odnosno imamo jedno druženje braniteljica koje smo pokrenuli baš tamo iz Slavonije. Imali smo 2 druženja, treća je bila u Petrinji. Evo sad 4. na višem nivou je u Splitu, što me jako
raduje i zahvaljujem kako smo gospodin Bruno i ja već duže vrijeme u kontaktu i dobro surađujemo. Tako da, evo, ćemo i to smo odradili, ali tako u tom smislu. Ne znam Da, što. govorimo o Brunu. Današnji gledatelji znaju Bruno Vukić, umirovljeni brigadir Hrvatske vojske, 114. 141. brigada, suradnja ide dalje. Što reče Marija, lijepo je to kad se braniteljice sastanu, no poslije ćemo malo kroz emisiju pričati o ovome što je bilo u našem gradu Splitu, Solinu, jedna predivna prava domovinska priča, a pogotovo kada se radi o ženama. Ajmo kratko na početku emisije, gospođo Marija, nešto o vama osobno, vašem ratnom putu u par rečenica. Hvala lijepo. Evo, ja sam Marija Đulabić, rođena sam 8.8.1954. godine. Braniteljica sam Vukovarsko-srijemske županije. Znači, došla sam u postrojbu, odnosno 109. brigadu i tamo sam ostala sve do 1996. godine kada sam razdvojačena. Kretala sam se uglavnom od položaji su mi bili na početku, znači prema Vukovaru, odnosno na izlasku iz Nuštra, tamo gdje je bio i moj suprug. On je bio jedan od zapovjednika, radio je i imao je kako se zove, mitraljezac je bio i onda nakon toga smo prešli u Bacačlije, odnosno i tamo smo doškolovavali se i tako i na kraju smo imali vod od Bacača. Tek nakon 1993. godine smo imali Bitnicu gdje smo, kažem, do kraja razvojačenja ostali. Imali smo rovove koji su rađeni po školski, to su bili stvarno utvrde, znači za mine, za rovove, za bacače, od 60 do 120 mm, znači bitnica je 120 mm. Bilo je 120 ljudi u toj bitnici. Evo, kažem, kad se pucalo, svi smo bili ko jedno. Kada se nije pucalo, kada smo bili malo slobodni, onda smo se družili i slavili. Pogotovo kad je došlo do Oluje, kad je Oluja prošla, odnosno za Oluju smo stvarno bili sretni i tako. Kada nisam bila u mogućnosti da budem sa ljudima koji su ciljači, dodavatelji, šta ja znam, kada se dogodila neka tragedija u našoj, kada je neki od vojnika nastradao, onda sam ja isto tako njih vozila u bolnicu. Jednom dogodilo se tako da sam i jedno jutro došla na položaj i slučajno se dogodilo da je istog tog jutra i moj muž nastradao u samom centru sela i evo, hvala Bogu, on je živ, ali nije zdrav više. Jako je nastradao. Znači, od te granate koja je pala nedaleko od njega, nakon 2 metra, 3, ne znam koliko je to točno bilo, ali uglavnom on je sav bio izrešetan s tom granatom, od krhotina granate i bilo je govora da će mu čak i noge odrezati, svašta nešto. Kažem, hvala Bogu, nije, dobro je završilo. Evo, toliko o kratkim nekim crtama. Evo, mogu samo još nešto reći. Na samom početku rata, odnosno to je bilo 30.10. znači 1991. godine, kada smo se zatekli slučajno u zapovjedništvu u dvorcu, bačene su 2 bombe, to je takozvane aerosolne bombe koje nikada nisu bačene kod nas negdje, nego je jedna od tih 2 su bačene znači u
Nuštru i to je bomba koja razara, znači ona je nama skinula sve krovove i sve to živo nam je tako da i mene osobno je digla i muža i nas 4 koji smo sjedili za stolom, digla je i bacila na pod, tako da smo onda u tom trenu žurili do podruma i tako da se ne bi dalje nešto dogodilo. U međuvremenu je bio jedan od tih ljudi koji su nama sjedili, odnosno vojnika, ranjen. Njih smo odmah sanirali, odvezla sam ih u bolnicu i tako da je to tako završilo. Vratili se natrag na položaj poslije tog događaja. Vratili smo se na položaj prema Marincima gdje smo i ostali i normalno dalje se događalo tako koja strašna razaranja. Mogu ih samo povezati sa Vukovarom koji je stvarno doživio strahote. Isto to se dogodilo maltene i u Nuštru. U Nuštru su zaklane žene na samom početku, 2 koje su jadne ostale tu jer nisu uspjele otići, njih je mogao odvesti i tako. Tako da su zaklane, njih smo nakon nekog vremena kad je malo stagnacija bila tih borbenih djelovanja, njih smo sahranili i tako. Evo, to je nešto onako malo ukratko. Ne može se to tako na brzinu sve ispričati. Puno je toga, tih događanja bilo, kažem, sve do razvojačenja sam bila pripadnik 109. Tako je, 109. 3. bojne. Marija, vi ste živjeli u jednom normalnom obiteljskom životu, vi i suprug, 2 djece. Kad ste vi osjetili, ocijenili da kreće velikosrpska četnička, ta teroristička organizacija, kad kreće napad na Hrvatsku? Kad ste vi osjetili da će rata biti? Pa evo upravo tako. Znači već u 5. mjesecu kada se dogodilo Borovo Selo, kada su nam naše drage mještane, pripadnike specijalne policije Vinkovci, tako je, otišli na neki dogovor i šta znam, na kraju su nastradali tamo. Da, Srbi su izvesili srpsku zastavu na hrvatskom teritoriju. Mislim da to nijedna civilizirana država u svijetu ne može tolerirati, pa nije ni Hrvatska. Pa svakako. I kad se to dogodilo, znači moj muž je radio do tada i poslije toga je odmah uključio se u vojsku i tako. I tek u 9. mjesecu, znači odlazio je na te straže, iz početka, znači 6. mjesec već i tako. U 9. mjesecu je trebalo iseliti mjesto i tada smo ja sa djecom, imam 2 djece sam imala i imam ih i sad, hvala Bogu, otišli smo do mjesta Ivankova gdje smo se smjestili i ja sam njih od tada dalje premjestila za Kopar, za Lošinj, kako je, i vratila se natrag i nastavili smo. Znači, krenulo je, uglavnom, počelo je sa granatama koje su počele padati i sve više i više. Čuo se veliki sa topova iz Vukovara i tako. Uglavnom se čulo veliko razaranje već u Vukovaru u 9. mjesecu i normalno da je onda kasnije i krenulo i kod nas. Znači, već tamo bilo je više organiziranih obrana Nuštra i tamo 3. je organizirana jedna obrana Nuštra i 5. mi je i danas slavimo. Znači, tako da, evo, to bi uglavnom bilo to, ne znam sad šta bi mogla kasnije. Da, vi ste, kažete, Marija, ostavili ste supruga na prvoj crti. Tako je. Vi ste djecu odveli u Lošinj. Tako je. Mogli ste ostati u Lošinju, imati lagodniji, mirniji, manje stresniji život, ali koja je to snaga u tom trenutku ostaviti djecu i vratiti se na prvu crtu, a znali se da se tamo i gine? Pa ja sam znala da je Hrvatska moja domovina i da ja trebam i osjećam potrebu da je ja trebam. I zato sam se i vratila da sa mužem ostanem i da njemu budem poticaj i da državi dam svoj dio. Znači, bez obzira što god radila, što bila kuharica, bilo što da radim, glavno da sam tu, da sam na obrani moga mjesta.
koje volim više nego sve, svoju Slavoniju i svoju državu na kraju krajeva. Ne znam šta bi mogla Šta bi moglo biti jače od toga, da? Upravo tako, jednostavno ne mogu zamisliti da sam kao pojedinci, ima nas svakakih i otišli su, ali kasnije su se vratili. Jeste li, Marija, ispričavam se, u tim agresorima, jeste li prepoznali nekoga od vaših susjeda iz obližnje Tenje, Mirkovaca, Vinkovaca koji su bili? Da li srećete sada kada je Hrvatska slobodna? Pa evo, ja sam u mjestu gdje nije bilo takvih ljudi, ali znam pojedince iz Vukovara gdje su žene silovane, gdje su i danas ih sreću na ulicama i oni su ponosni što su tu, što su napravili to što su napravili i to je jako teško gledati. Jako teško gledati i te su žene jako povrijeđene. Ja, hvala Bogu, nisam doživjela tako nešto i ne mogu o tome govoriti kao što su one doživjele. Ali što se tiče samog mjesta, mi nismo imali drugu stranu. Vi ste etnički čisto katoličko-hrvatsko mjesto. Mi smo etnički čisto mjesto i i Marinci i Cerić, možda Digot koji, ali ti su otišli. Ili su se, čak je bio jedan gospodin koji se htio i priključiti, onda smo rekli ajde ti sada lijepo, nemoj ništa, samo ti budi tamo na svom mjestu gdje jesi, u kući svojoj i nemoj se priključivati, znači tu ti budi. Da, Marija, je li bilo još primjera u Nuštru ili vi znate ili s vama u postrojbi gdje su suprugi i supruga branili Hrvatsku kod vas? Bome ne. Ja ne znam da li je bilo još njih. Ne. Ne, nije. Koliko su vam djeca imala u tom trenutku godina? Pa evo, moj sin je bio 16 godina, završio je 1. razred srednje škole i trebalo ga je dalje. Krenuo je na jesen, odnosno u 2. razred i počeo je ići u Slavonski Brod. To kratko vrijeme koliko sam ja ostala još s njima. Kćerka mi je bila samo 6 godina, 1. razred osnovne škole. I kažem, kad su počela djelovanja agresora i u Slavonskom Brodu, onda sam ja njih u stvari odvela u Kopar, pa onda je prebačen. U Lošinj. Da, pa smo ih tako, jer druge nije bilo, jer nisam ja mogla sa djecu ostaviti ovdje i s nama, to je bilo nemoguće. Sin je 16 godina, bilo je u našoj postrojbi prema Marincima dečki koji su bili 75. godište, odnosno djeca maltene moga sina. Ali mi smo gledali da našeg sina sklonimo, ipak 16 godina, djeca su to. I dolazila su nam, stvarno su nam dolazili dečki iz Vrpolja, iz Broda, svaki tjedan su ljudi, dečki dolazili i odlazili. Jer teško je, to su djeca 18 godina, 19, njima je bilo teško, ali oni su sretni. Ne možeš ih zaustaviti koliko su volili Hrvatsku i zbog tog su tu došli. Tako da su... Nažalost, mnogi su na tom putu zauvijek i ostali. Tako je. Neka im je slava i hvala. Marija, nakon rata ste se zaposlili u domu za psihičko bolesne osobe u Nuštru, a veliki dio sudionika vašeg doma, korisnika, su bili i sudionici Domovinskog rata. Tu ste na tom poslu ostali punih 18 godina pa sve do starosne mirovine. To nije ona bila prva crta, ali to je nastavak te prve crte. Kakve su to dani u tom trenutku sa tim ljudima? Pa evo ovako, ja sam poslije demobilizacije uspjela se zaposliti u domu u Nuštru. Znači, to je dom za psihički bolesne osobe. On je isključivo namijenjen ljudima koji su sudjelovali u ratu. I tu sam našla svoj mir, mogu reći. Tako da sam bila presretna s njima, njih sam razumjela jer znam da smo doživjeli maltene istu situaciju, iste traume, nije bilo lako. Neki nisu izdržali psihički taj rat i tako, nažalost su se razbolili i
Meni je s njima bilo izuzetno drago raditi i oni su mene jako volili jer smo mi našli neki zajednički jezik i družili smo se. Uvijek sam im izlazila u nekakav susret i porazgovarala s njima. Uvijek im nešto donosila od kuće da ih obradujem. Znala sam im puno puta, imala sam jednog gospodina kojega mi je jako žao i tako. Donosila sam uvijek nešto od kuće. Nedjelja ako je nikad nije bilo da nisam odnijela neki kolač ili nešto. Uglavnom smo se tako družili. Popodne kada je bilo malo vremena bez posla na poslu, tako da sam s njima čak i kartala. Jednostavno mi smo se družili tako. Kad sam odlazila u mirovinu, meni je to jako od toga mira, sad dolazi nemir, dolazi depresija, apatija, nekako beznađe. To je već ste me gotovo inicirali na iduće pitanje. Što se onda događa, Marija? Evo ovako, ja sam razmišljala hoću ići u mirovinu, neću ići, mogla sam još ostati raditi, ali pošto je muž jako bio bolestan, uz njegovu neki nagovor ja sam otišla ipak u starosnu mirovinu, ali bez obzira na to, ja sam još mogla raditi i otišla sam u mirovinu. Jako tužna, plakala sam danima i onda imamo na Vučedolu vikendicu i tamo sam ja znala sjesti, plakati. Plakala sam, puno sam plakala, teško mi je bilo. Kao prvo što sam ostavila takve drage ljude s kojima sam podijelila tih 18 godina. I onda je muž rekao, pa nemoj, pa bit će nam lakše, pa ovako, onako, ićemo na pecanje, jer smo se i ranije koristili i bila sam na tom pecanju, imamo i brodicu, išli smo ali to nije to, ništa to nije i ja se nisam mogla umiriti. I ja sam onda dobila poziv poslije prvog organiziranja braniteljica u Vinkovcima, poziv u Vukovar da se ja priključim tim ostalim braniteljicama. I stvarno ja sam odlazila svakog četvrtka, imali smo radionice, družili se, lijepo je to sve bilo. I tu sam ja nekakav svoj mir našla. Radionice gdje smo izrađivali koje kakve ukrase i tako da smo to prodavali onako neku simboličnu cijenu za Dobro, sve u humanitarne svrhe. Tako je, u humanitarne uglavnom svrhe. I dogodilo se to da sam ja ipak nakon svega toga uspjela malo sebe uzdignuti, znači svoj mir naći i onda smo nakon tog vremena, poslije svega toga, otišla u London gdje smo mi počeli raditi Zlatovez. Znači radila sam Zlatovez, otišli smo za London i sve je to bilo ok. Kad sam se vratila, dobila sam poziv za Zagreb, novu udrugu, kulturno-športsku braniteljsku udrugu, gdje sam odmah poslije toga napravila i prvu svoju samostalnu izložbu. Moja samostalna izložba je od dosta radova. Mogu reći od Nove godine do današnjeg recimo dana ja sam napravila jako puno. Jako puno i sretna sam zbog toga, jer ja kad počnem raditi to, ja takav mir u sebi osjetim da ja jednostavno, a u tome svemu me i muž jako podržao i on jednostavno želi da ja i dalje funkcioniram tako kako sad, jer on bez mene ne bi mogao. Ne bi mogao, jer on je toliko bolestan da on ne može, jednostavno ne može ništa. I ja sam tu velika podrška, odnosno mi smo jedno, drugome sada velika podrška. Imam, kažem, 2 djece, 7 unučadi, sretna sam zbog toga i evo, pokušavam se naći u tom svom radu. Nadam se da ću i dalje moći to raditi. Imam nekih tegoba, problema sa zglobovima, ruke me bole i tako. Svašta se događa. Dobro, nismo više u cvijetu mladosti, što kažem. Nećemo se žaliti, Marija. Ma nećemo se žaliti. Šalim se. Što je Zlatovez, Marija? Moram vas pitati. Zlatovez je rad naše Slavonije. Odnosno, to je rad koji su davne naše bake, majke radile i to je dio
naše Slavonije. Znači, Tradicija, kultura? Tradicija, kultura, svakako. Znači, u tom sam se ja našla, bez obzira, uvijek sam mislila, pa to je tako krasno, pa to bi možda mogla i ja raditi. I evo, stvarno, sada kad sam to uspjela, znači, to je jedan dio naše kulture Slavonije. Znači, Slavonija, mada ima i drugih rukotvorina u našoj Slavoniji, jedan je Zlatovezje, znači to je rad koji se radi sa koncem preko kartona sa dva konca i tako. To je jedna tehnika zanimljiva tehnika koja evo meni, kažem, čisto ono razonoda, zadovoljstvo i tako. Evo. Kako je, evo, posljednji smo 5 minuta, gospođo Marija, kako je protekla ova izložba nedavno u Splitu na ovom kongresu hrvatskih braniteljica naslova Žena, majka, braniteljica? Ljepše ne može. Ma, ovo je prekrasno. Šta reći, evo kao i svaka od izložbi koje sam do sada imala, kažem prva u Zagrebu, odnosno druga, treća u Vinkovcima, četvrta evo sad u Splitu. Fantastično. Ja mislim da su svi ljudi, odnosno osobe koje su posjetitelji zadovoljni, dive se tim radovima i evo velika im hvala na tome. Ja se nadam da ću radove poboljšati, da ću još i više raditi. To mi je motivacija da i dalje radim i da evo uspijem i više nego što sam do sada. Da, kako je protekao, Marija, ovaj kongres vaš? Vjerujem da ste i više nego emotivno to stresno doživjeli, ali i ponosno. Evo, ja sam jako ponosna i zahvaljujem, kažem, opet svim posjetiteljima, a posebno organizatoru, gospodinu Bruni Vukiću, koji mi je i omogućio tu moju izložbu ovdje u Splitu. I zahvaljujući njemu i njegove gospođi gdje sam smještena, obišli smo malo Split. Ja sam po drugi puta sad u Splitu. U Lori sam bila prije par godina jer sam voditeljica i natjecanja kroz godinu. Znači na županiji sam jedna od voditeljica tih igara, pa onda smo se tako i našli, gospodin Bruno i ja, na nekim od tih natjecanja, pa smo se tako i upoznali. I još, kažem, jedanput zahvaljujem i samim domaćinima koji su nas ugostili, koji su nas proveli kroz Split, pokazali nam puno tih znamenitosti. Jako sam puno toga vidjela, prekrasni jedni ljudi. Ne znam šta bi mogla reći da gospodina Brunu. Hvala mu za sve ovo što je učinio, veliku organizaciju. Ipak 500 ljudi, odnosno 500 osoba, 500 braniteljica će se tu nalazi i tako. Tako da još jedanput velika hvala organizatoru i svima ostalima koji su sudjelovali u toj organizaciji. Ne znam što bi više rekla. Veliko hvala Splitu na svemu što su nam... Da, i naša županija. A evo, za kraj ćemo samo ostaviti jedan podatak. Neka i ovo čuju naši gledatelji. U našem Domovinskom ratu aktivno je sudjelovalo brojkom i slovom 24.246 žena, pripadnica nježnijega, ljepšeg spola. Pa evo, pa ko kaže da žene ne mogu sa puškom u ruci braniti, to je negdje oko 5% od ukupne populacije. Za kraj samo kratko pitanje. Kakvu poruku sa ovoga kongresa, kakvu poruku uputiti hrvatskoj javnosti i hrvatskim braniteljima i cjelokupno hrvatskom nacionalnom korpusu? Pa evo, ja bi samo poručila, znači ovo je sad treća, odnosno četvrta organizacija braniteljica, znači druženje braniteljica. Samo bi poručila svim županijama da nastave ovako raditi, da se ne zaboravi ta žena, da je se ne omalovažava, jer svaka žena koja je ostala, bila ona, kažem, spremačica, bila ona kuharica, bila ona na prvoj crti, odnosno kao sa puškom u ruci ili kao što sam ja bila u bacačiljama, odnosno na bacaču i tako. Znači svaka je ona svoj doprinos dala i jednim dijelom i svima hvala braniteljicama. Svaka od nas smo zaslužili veliko hvala što se tiče Hrvatske i da smo zaslužili puno više nego što nas do sada cijene. Šta reći? U lijepom smo tonu završavamo emisiju. Gospođo Marija Đulabić, hvala vam od srca što ste bili s nama u studiju televizije 1.
Pozdrav vama, suprugu, želim vam puno sreće, zdravlja, osobnog zadovoljstva, vašoj dječici, poljubite vaših 7 unučića, naših vitezova. Pozdrav Slavoniju i do idućeg puta. Hvala vam lijepo. Hvala i vama što ste me pozvali ovdje u emisiju i velika, velika hvala Splitu, svima vama koji ste nam omogućili da dođemo. Hvala vam puno, puno, puno. Evo, s ovim predivnim riječima naše gospođe Marije Đulebić završavamo našu 183. emisiju. Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav vama, dragi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Pošto smo pričali o ženama, posebno pozdrav našim braniteljicama, braniteljima, obiteljima poginulih hrvatskih vitezova. Uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku, govorio je dr. Franjo Tuđman, otac domovine, nikome ni za što. Na koncu, kao i uvijek, kao prethodnih svih 182 emisije, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.